Znači četvrtu godinu za redom tako radimo, što nije jasno. Dakle, zadnje četiri godine je tako. 2000-ta, 2021-a, 2022-a, 2026-a. Zašto niste položili onda vijence, barem u tako? Zato ovo nije danas danas. Nego što je? Ovo je praznik koji je HDZ izglasao sebi. Dakle, ovo nije nikako hrvatski ujedinjujući praznik. Ovo je praznik koji je bio spomenutog sabora 20 godina. Prvih 10 godina je podvaljen taj dan državnosti, promijenjen je 2001. godine, velikom većinom u saboru, dakle usvojen je novi dan državnosti, to je datum 25.6. koji nije savršen, ali to je datum hrvatskog referenduma o izlasku iz Jugoslavije i to je datum oko kojeg su skoro svi građani naše države okupljeni, o kojoj se razgovaralo u hrvatskoj politici. Dolazi Plenković, čovjek dubokih kompleksa, naprosto zbog odnosa prema hrvatskoj državi, ja znam kako se on osjeća 35.90. Nesigurno. Dakle, egzistencija cijelog tog kruga ljudi i njegove obitelji koji su bili vezani u Savez komunista organski, pupčano, je bila upitna. Naprosto nije bila sigurna. U međuvremenu su se ljudi promijenili i sada nam svima žele nabiti komplekse i jedan stranački praznik koji je obilježava dan na koji je formiran Hrvatski sabor, koja je u temeljima Hrvatske stranke prava u 19. stoljeću, dakle, utemeljena na tome da je hrvatska državnost stara stoljeća. Neovisnost, to je nešto drugo. Dakle, ni 25.6. koji smo slavili 20 godina dok nije došao Plenković, nije baš idealan datum ako ćemo govoriti o državnosti. 5. je dan koji je najdraži HDZ-ovcima. Većina Hrvata, građana Hrvatske je tad bila u nedoumici, ko su ovi? I onda je polako izbijao rat. Dakle, ako ćeš okupljati naciju oko nekih praznika, okupi oko onoga što je prvo 20 godina bilo na snazi, što nitko nije problematizirao. Kad ti nisi bio u HDZ-u, nego si se motao oko SDP-a. I ti onda izabereš datum koji je kontroverzan. Datum koji je ranije bio 20 godina obilježavan je 25.6. To je datum koji je skoro svim Hrvatima nesporan. Tu smo zaista odlučili da idemo van iz Jugoslavije i da postanemo neovisna država. To smo 3 mjeseca držali na ledu radi pritiska iz inozemstva, da bismo 8.10. donijeli odluku, a Beograd i Srbiju bombardirali Banske dvore. Gdje sam malte ne odrastao na danu jednog grada, odnosno općine, po svemu grada, gradića, nego nisam sa pozerima, imposterima i šminkerima u HNK na koncertu, kako originalno, majko je se svoj. Koncert povodom Dana državnosti. Dakle, to nije Dan državnosti. I to ponavljam svake godine, uporno, i zalagat ću se kao javna osoba. Sutra, ako budem živ i zdrav kao privatna osoba, da se taj datum promijeni i da se vrati na staro. Jer to je školski primjer dijeljenja nacije, dijeljenja zajedništva nacije oko zajedničkih naziva. Pišem, gdje lažem, šta lažem? A to su bitni podaci. To su bitni podaci kad se baviš politikom. Kad razgovaram s vama ili s nekim prolaznikom, to nisu bitni podaci. To su prekole stvari. Političar si, usreš se u prsa, veliki si Hrvat. Dobro, mi smo svi šaka jada. A ti si bio tada. I kakav je taj dan bio za tebe? Jeste vi iz vaših velikih stanova na Ksaveru, društveni, koji ste dobili kao klinci, kao miljenici partije, vojnih bolnica, ili za neku drugu. Ospohovski piše u Indeksu da je ovo super datum i da ima veze s hrvatskom vojskom. Da se ne slavi nikakvo vojsko. Dakle, nema ništa, nema ničega što bi ga podsjećalo na Hrvatsku. Toliko da slavi. Ne znam, mislim, to oni se svi malo poigravaju igrom vatrom, ali ključno je tu, Srbija mora shvatiti, prihvatiti da je Kosovo neovisno. Nažalost, to ne prihvaća još nekoliko europskih država, članica Europske unije, koji sam jedini ja, jedino ja, na samitu NATO-a prije godinu i pol dana, kada je Rusija ušla u Ukrajinu, kada je vršila vojnu invaziju, ja sam rekao, pa dajte, priznajemo svi Kosovo. Dakle, to ti je kao da govoriš sa zidom. Dakle, neke države ga nisu priznali ili se boje presedana koji bi se mogli eventualno u nekom kriznom trenutku, u nekom padu imuniteta primijeniti na njihove države i njima se nešto uzeti kao što oni gledaju da je Srbiji oduzeto Kosovo. Ja sam govorio, na neki način je, jer je Srbija to isprovocirala.
i sad je to gotovo stanje. Mi smo priznali Kosovo i svaki pokušaj da se to, kako da kažem, ne obezvrijedi. S time se neki ljudi neće nikad složiti. Da se pred time sustavno zatvaraju oči i da se ponavlja da je Kosovo Srbija, nije, brate. Gotovo je s njim. Kao što ni krajevi donji, ni soli, dakle, kojima su vladali srednjovijekom, ni bosanski i hrvatski velikaši, koji su se zvali Hrvoje i Tvrtko. Takva imena danas samo Hrvati daju svoje djeci, to više nije Hrvatska. A za hrvatsku povijest identitet su važni kao i Omišalj, koji je Hrvatska. Hrvatstvo je što je hrvatska država. Na to sam, nažalost, morao reagirati. Mislio sam da će i današnji dan proći relativno mirno, ali ne možeš ti s tim ljudima nikako. Pa da se vratimo još minutu, dvije, koliko imamo vremena, kada je taj nepismeni čovjek, dakle, to nisu teme koje bi trebale biti predmet nadmetanja i dokazivanja. Ko je ko šta napravio za Hrvatsku vojsku. Ja sam bio premijer i više nisam. Otišao sam. Izgubio, dobio sam te izbore ogromnom većinom, ne ovako na sitno kupovinom po Plenković, ne ogromno. Izgubio sam ih tjesno i otišao. Onda sam se kandidirao za predsjednika Republike, dobio sam više glasova, pobijedio sam. Ja znam šta smo mi radili. Znam u kakvim uvjetima smo radili, znam da smo kupili novo moderno topništvo.